za 5%. U turističkom sektoru podići ćemo prag za ulazak u obveznike plaćanja PDV-a s obzirom na inflaciju, na ostvarene primitke veće od 60.000 eura za pružatelje usluga u obiteljskom smještaju i uvođenjem stope PDV-a na 13% na pića u ugostiteljstvu. Posvetili smo značajan dio svog programa odgovornoj primjeni umjetne inteligencije. Koliko je ta tema bitna i koliko je ona u fokusu europskih i svjetskih institucija dok je hrvatska javnost, odnosno njezine trenutne vladajuće institucije u potpunosti ignoriraju i koliko će ona promijeniti našu budućnost, pokazuje samo jedna od rasprava koja se trenutno vodi u europskim institucijama, a odnosi se na pitanje pedofilije. Koliko je hrvatskim građanima poznato da trenutno umjetna inteligencija generira pedofilski sadržaj, međutim, time što ga ona generira, postavlja u pitanje cjelokupni postojeći pravni poredak gdje se kažnjavanje bazira na postojanju žrtve. A ona je sada ta koja stvara pedofilski sadržaj. Kako to u budućnosti regulirati? Kako spriječiti takvo olako i nesmetano širenje pedofilskog sadržaja, a onda i njegovu realizaciju u stvarnom životu? To su pitanja kojima se danas bave europske i svjetske institucije, a koje neopravdano zaobilaze hrvatsku javnost. Da ne ulazimo u sve ostale posljedice koje će i po radni sektor i po javnu upravu imati neodgovorno korištenje i nesvjesno korištenje umjetne inteligencije. Poljoprivrednu samodostatnost osigurat ćemo aktivacijom 25% najplodnijeg neobrađenog zemljišta do 2030. godine i povećanjem udjela ekoloških poljoprivrednih površina na 25% do 2030. godine. Demografsku revitalizaciju Hrvatske, među ostalim, planiramo osigurati uvođenjem jedinstvenog dječjeg doplatka za svu djecu u Hrvatskoj bez obzira na zaposlenost rodilja, omogućavanjem svim majkama da imaju minimalnu naknadu u visini od 125% proračunske osnovice i prodajom 20.000 neaktivnih nekretnina u vlasništvu Republike Hrvatske za stambenu namjenu za mlade obitelji. Priuštivo stanovanje, među ostalim, planiramo omogućiti ukidanjem poreza na promet nekretnina na kupnju prvog doma, smanjenjem PDV-a materijali i usluge na 5% pri gradnji socijalnih i javno najamnih stanova, smanjenjem poreza na najam stanova slobodno ugovorene najamnine, pri čemu bi se ovaj porez plaćao na svotu najamnine umanjenu za 30% izdataka po stopi od 5% umjesto sadašnjih 12%. Ako želimo aktivirati postojeće nekretnine u Republici Hrvatskoj, MOST se prije svega zalaže za poticanje građana poreznim rasterećenjima, a ne dodatnim poreznim opterećenjima građana. Dodatnu pravnu i društvenu skrb za starije osobe i ranjive društvene skupine planiramo omogućiti promoviranjem koncepta aktivnog starenja, ali i konkretnim ukidanjima poreza na mirovine i usklađivanje visine osobnog odbitka na mirovine s inflacijom. Rješavanjem problema s kojima se susreću osobni asistenti, pomoćnici u nastavi i roditelji njegovatelji. Osiguranje primjerene zdravstvene skrbi, reformom bolničkog sustava i objedinjavanjem izvanbolničke i bolničke djelatnosti hitne medicine, što će dovesti do izvrsnosti u zbrinjavanju hitnih pacijenata, te stavljanjem, još jednom ističem, i za to smo se borili kroz cijeli mandat, problema mentalnog zdravlja djece i mladih u fokus zdravstvenih politika Republike Hrvatske s konkretnim prijedlozima stručnih rješenja i donošenja hitnih akcijskih planova i nacionalnih strategija suzbijanjem bolesti koje se odnose na mentalno zdravlje djece i mladih. Unapređenje odgojno-obrazovnog sustava u eri digitalizacije planiramo ostvariti kroz poticanjem istraživački usmjerene nastave, rasta znanstveno-nastavne izvrsnosti od 20% u petogodišnjim ciklusima, te povećanja nacionalnih javnih izdvajanja za znanost za oko 10% godišnje u sljedećih 7 do 10 godina, regulacijom korištenja mobitela i ostale informacijsko-komunikacijske tehnologije u odgojno-obrazovnim ustanovama i konačnim stavljanjem fokusa na cjelokupni obrazovni razvoj naše djece,
vođeni primjerima izvana, uvođenjem sustava profesionalnog usmjeravanja. To je ono usmjeravanje koje se ne događa 5 minuta prije upisa u osnovnu, odnosno u srednju školu i na fakultet, nego profesionalno usmjeravanje gdje se vaš rad prati kroz cjelokupno obrazovanje, gdje svaki učenik ima mapu sa njegovim postignućima i njegovim potencijalima na temelju koje kasnije može razgovarati sa stručnom osobom koja će osvijestiti i aktivirati sve njegove potencijale, pri čemu će on posljedicom toga izabrati najbolji mogući smjer za sebe u nastavku svog obrazovanja i time na najbolji mogući način doprinijeti razvoju našeg društva. I zaključno, želim istaknuti da se čitavim nizom konkretnih mjera direktno obraćamo upravo mladima. I to prvenstveno studentskoj populaciji, svjesni njezine uloge u razvoju i napretku našeg društva. U tom smislu, konkretno govoreći, ovim programom posebno se zalažemo za povećanje studentskog standarda kroz vraćanje studentske poliklinike. Zaštitimo zdravlje naših studenata. Povećanje studentskih smještajnih kapaciteta i povećanje subvencija smještaja studentima podstanarima. Pravom otkupa studiranja, odnosno godina studiranja koje će potom ući u staž. Zašto bi naši studenti koji moraju raditi da bi mogli studirati bili kažnjeni i zašto bi se to ignoriralo na kraju njihovog radnog vijeka i ulaska u mirovinu. I da oni mladi koji su studirali uživaju puni raspon trenutnih poreznih povlastica namijenjenih mladima do 30 godina, najmanje 10 godina od ulaska u svijet rada. Ovo su tek neke izdvojene, konkretne mjere iz našeg cjelovitog programa koji će danas biti dostupan na internetskim stranicama Mosta. U klasičnoj političkoj kampanji, i s time ću zaključiti, pomislili bismo da ćemo svjedočiti nizu predstavljanja programskih rješenja koja će potom možda postati i malo zamorna našim građanima od siline ponude koja se nalazi na stranicama političkih stranaka i koja se pokušava predstaviti hrvatskoj javnosti. Danas se nalazimo u suprotnoj situaciji. Most je prva politička stranka koja je izašla danas sa cjelovitim programom svoje vizije kvalitetnije Hrvatske. Očekujemo i da ostale stranke što prije učine isto i vrate fokus na ono što je bitno, a to je povećanje kvalitete života i standarda naših građana. I stoga želim reći da s obzirom na trenutne aktualne događaje, eto ispada da u ovoj političkoj utakmici predstavljanje programa jest inovacija i osvježenje s obzirom na sadržaj koji nam je trenutno nametnut. Hvala vam.